Imam pitanje za vas, šta treba da se uradi ako neka osoba preseli, a nije vratila dug? Ima li neko značenje ako se za takvu osobu prouči 52 puta jasin? Kada je u pitanju osoba koja umre, a ostavila iza sebe dugove, dugovi se trebaju vratiti iz njene zaostavštine. Znači osoba koja je umrla između ostalih stvari i nakon smrti imamo neke obavezne stvari kao što je znači čefini, ukop, isto tako ono što je čovjek oporučio i njegovi dugovi. Pa prije nego što se nasljednicima podijeli miraz, vraćaju se dugovi. E ako bi se desilo, čovjek preselio, umro, imao dugove, kada se podijeli miraz, ostalo još dugova, u takvom slučaju, znači lijepo je i pohvalno da njegove dugove vrati njegovi nasljednici. Ako mogu, ako su imućni, lijepo, ne kažem obaveza. Kako bi se ta odgovornost sa njega na sudnjem danu skinula, lijepo je da njegovi nasljednici, ako imaju mogućnost, za njega vrate te njegove dugove. Da li ima koristi proučiti za mejta 52 puta jasin? Ako bi 52 puta baš da bude toliko, ne treba to ograničavati. Da insan lično prouči za svoga roditelja 10 puta jasin, 20, 30, nema ništa sporno da nagradu učenja jasina pokloni. Ali precizirati 52 puta nije ispravno, a pogotovo ako se to nekome plati da taj neko to prouči, onda je to još neispravnije.